Mislite li da može doći do jednoga tog jednog definitivnog svehrvatskog konsenzusa i pomirenja, ili će, što kaže Sinovčić, ako ne bude dogovora, ministar Jovanović ili ministarstvo odrediti priču? Ja mislim da bi ja bio veliki utopista ako bi vjerovao u taj konsenzus. Pa na nivou države ta želja od pokojnog mog dragog i voljenog predsjednika Tuđmana nije se mogla realizirati. Taj konsenzus među Hrvatima je jedan povijesni problem. I kako onda, ako ne možemo na nivou države napokon shvatiti da ja koji sam bio ustaša, ti bio partizan, da mi sad ne možemo biti zajedno. I nikako u ovoj državi da budemo jedinstveni zajedno. I svi traže razloge kako riješiti ovu krizu. Ma nećeš je riješiti dok ne budemo zajedno. Kako sad očekivati u jednoj maloj državi što je Hrvatski nogometni savez, taj konsenzus, ako ga ne možeš napraviti? Tako da sam malo skeptičan. Ne vjerujete, jel? Ne vjerujem, apsolutno.